U studiju Newsrooma pozdravljam Miroslava Jeličića Purka iz Udruge manjinskih dioničara Agrokora. Dobar vam dan, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Proces Agrokor, žele nas uvjeriti oni koji njemu odlučuju, ide neupitno svojim tempom prema konačnom cilju i uspješno. Međutim, svaki puta zapravo kada završi neka nova serija istraživanja USKOK-a, mi otkrijemo neke nove praznine koje uspijemo popuniti, ali se i otvore neka nova pitanja. Tako i ovaj put. Pa dobro, ja ne znam zašto bi se reklo da je taj proces uspješan i zbog čega taj proces danas se veliča kao nešto što je vrlo, vrlo uspješno restrukturiranje u Hrvatskoj. Ja bih rekao, što se tiče nas manjinskih dioničara koji su imali prvi 10.4. negdje oko 1,2 milijarde kuna u dionicama povezanih društava i ovisnih društava u koncernu Agrokor, a na novu godinu 2017. smo imali negdje oko 2,7 milijardi kuna. Vidjeli smo iz prepiski da se dosta toga zbivalo u tom vremenskom periodu, da su neki mailovi iz drugog mjeseca, iz prvog mjeseca, iz trećeg mjeseca. Dakle, naša današnja vrijednost je 2 milijuna kuna i to u jednoj kompaniji koja se zove Žitnja, koja je jedina ostala sačuvana od Lexa. S druge strane, samo društvo Agrokor danas koristi kreditna sredstva koja su jako puno skuplja u odnosu na situaciju. Koristi kreditna sredstva na nivou nekih 8-8,5% za kreditiranje, dok se država zadužuje na 0,4-0,5%. Čak i sa negativnom kamatom, kad su trezorski zapisi. Da, s te strane vidimo da to društvo nema svjetlu budućnost, jer ono jednostavno s takvim kamatnim stopama nekonkurentno. I ne vidim uopće, financijski rezultati su loši. Mislim da tamo još uvijek radi jako puno savjetnika. Čuo sam nedavno, ne znam da li je to točno, to vi provjerite, da Fabris Peruško ima plaću 200.000 kuna u Fortenovoj neto iznosu, a da još ima 72.000 kuna kao izvanredni povjerenik. Naravno, tu su još i zlatni padobrani i ostali bonusi. Dakle, ako imamo takvu situaciju gdje je na nekakav način sve razneseno po pitanju manjinskih dioničara. Koristim namjerno riječ razneseno, jer zapravo je naša vrijednost nula, pa onda nula postaje kad se nešto raznese. S druge strane, imamo isto takvu situaciju da svi manjinski udjeli u drugim državama sačuvani i da su vlade stoje iza svojih kompanija, kao u ovom slučaju Mercatora, gdje se ne dozvoljava baš prijenos imovine tek tako, zbog ugovornih odredbi. I imamo još jednu stvar zapravo što otežava još jednu poziciju, zapravo da se sva društva prenose se vlasništva na zrcalna društva, što je isto tako skup proces i ti procesi su nevjerovatni zbog čega je to uopće trebalo biti. Ja ću vam sad reći, prisutio sam na jednoj skupštini Žitnjaka, čiji sam dioničar, prije nekoliko dana. Jedan odvjetnik koji je pisao pravno mišljenje, ne uvažavajući mišljenje Jasne Garešić, Petra Miladina i svih onih ljudi koji imaju enormne kapacitete u Hrvatskoj, navodno se na tom mišljenju temeljila dijelom nagodba, je za dolazak na skupštinu uzeo 30.000 kuna. Nije odgovorio na more pitanja koja su se tu trebala odgovoriti, a s druge strane je čitavi svoj ured imao da prebrojavaju glasove po cijenama vjerojatno 250 eura na sat. To su enormne, znači, zahvale koje se još dešavaju i zapravo to nikakve nema veze sa tržišnom ekonomijom i tržišnim udjelima. Međutim, stvara se jedna slika koja je danas nama i medijski predstavljena i na bilo koji način, dakle, da je taj proces uspješan. To je možda po meni jedan od najneuspješnijih procesa koji će se vući jako puno repova, s tim da treba isto tako reći, dakle, da u tom procesu je bilo jako, jako puno nepoštenih radnji koje su se trebale. Upravo sam to htio pitati, dakle, kako vi doživljavate, recimo, ovako formuliran odbačaj USKOK-a u kojem se oni, osim u jednom opsežnom opisu, ali u analizi ne fokusiraju ni na što se zapravo događalo prije 19. ožujka, datuma koji su oni definirali kao početak nastajanja Lexa?
Gledajte. Znači i sve ovo ostalo zapravo što imaju u vlastitoj dokumentaciji, počevši od onog sporazuma koji je, kad usporedimo datume, napisan 24 sata nakon što je Martina Dalić rekla da je upoznala Šavorića, po kojem je Agrokor trebao biti prodan za 1 kunu, ništa od toga zapravo nije niti komentirano u USKOK-ovom odbačaju. Pa gledajte, i sudovi su se ovdje ponašali kao zapisničari. I USKOK se ovdje ponaša kao zapisničar i on zapravo ne vidi da je štetu pretrpjela država. To je možda ciljno pitanje. Štetu su pretrpili domaći investitori, štetu su pretrpili domaće kompanije. Vidjeli smo iz prepiske kako je te domaće kompanije trebalo zapravo smanjiti, kako je trebalo reći iz prepiske gospodina Bricelja, koji je trebao biti izvanredni povjerenik, ako se sjećate, on ili Ramljak, da dionice koje imate ili koje su založene ili koje su u vlasništvu manjinskih dioničara, u vlasništvu fondova rezidenata, da one više ne vrijede. Znači, samo vrijede ono što oni kažu i ekonomskim vrijednostima tih dionica će upravljati oni temeljem zakona. Zamolit ću vas da sada upravo pogledamo kako su reagirali neki od spomenutih. Mi smo ih komentirali. Za početak podsjetnik gledateljima na mailove koje smo jučer pokazali. Sada ćete ih vidjeti. To su mailovi u kojima Branimir Bricelj najprije upozorava svoje suradnike i kolege da su dionice Belja, Jamnice, Leda, Konzuma i tako dalje povjerene kao jamstvo Adrisu, Zabi, Mediki i da zapravo su oni u jako dobroj poziciji, bolje nego PIK holderi. Na tom odgovara Tonči Korunić, Zadri sigurno znam da je tako, oni se samo smješkaju, pobrali su najbolje kolaterale. I nakon toga Bricelj piše, to otvara mogućnost da bi se IT mogao dogovoriti sa Adrisom i napraviti deal koji mu je bolji od dila sa državom. To je dakle Bricelj upozorio na način, mi smo i njega pitali da nam pojasni na što je zapravo mislio, na način koji djeluje kao da nije zadovoljan eventualno raspletom koji ne bi uključio od države i Lex Agrokor. Dodatno, Bricelj upozorava kada je Jutarnji list otkrio da se piše Lex Agrokor, sreće u nesreći je da nisu spominjali odredbe o ukidanju sredstava osiguranja. Ponovno, dakle, zapravo komentar skupine, takozvane skupine Borg, na to što će se dogoditi sa onim jamstvima koji su imali zajmodavci prema Ivici Todoriću. Mi smo inače danas dobili vrlo kratak odgovor od Adris grupe koja je ovdje spomenuta na način kao da bi mogli biti dio problema. Vidjet ćemo sada i taj odgovor koji je stigao iz Adrisa. Nadam se, tako je. Adris u jednoj rečenici kaže, suzdržat ćemo se od komentara, mailovi koje navodite potvrđuju razloge zbog kojih nismo prihvatili nagodbu. Vaš dojam ovoga, kako vi doživljavate, koja je motivacija Bricelja i ostalih u ovoj prepisci oko položaja Adrisa i Franka? Pa gledajte, mi smo nekoliko puta komunicirali zapravo i sve ovo što smo prije ranije komunicirali sada dolazi na neko vidjelo. Jeli? Mi smo rekli da su manjinski dioničari kolateralne žrtve zaloga na dionicama koje su imali Adris, Medika, Zagrebačka banka, na dionicama redom Jamnice, Zvijezde, Leda i tako dalje. Dakle, oni su imali zaloge i oni su trebali tu financijsku imovinu ili se naplatiti od nje, ili je prodati pa naplatiti svoj dug. S time da to nisu fizički vaše dionice, nego dionice Ivice Todorića u tvrtkama u kojima ste i vi imali dionice. Ovo što ima Adris. Ivica Todorić, ja ga osobno ne poznajem, Ivicu Todorić nikad nije imao dionicu, ni jednu gdje sam ja imao ili gdje je bilo ko iz udruge. Ivica Todorić je bio vlasnik Agrokora. Agrokor kao holding, u kojem je bilo i nekad i drugih vlasnika, je bio vlasnik, većinski vlasnik u većini kompanija u Ledu. Manjinski vlasnik, ostalo je u vlasništvu činili manjinski dioničari. Jasno, ali u situaciji u kojoj bi se recimo Todorić dogovorio sa Adrisom, Frankom i ostalima, kao što piše Bricelj, to bi rezultiralo time da bi oni vjerojatno preuzeli vlasništvo nad recimo Ledom, Jamnicom i tako dalje, ono koje je do tada držao Agrokor, ali to ne bi utjecalo na dionice ostalih dioničara u ne, tim kompanijama. Ne, zasigurno ne. Dionice bi dalje egzistirale na burzi, dionicom bi se trgovalo, da li bi Adris to preprodao ili da li bi to je njegovo osobno pravo, što bi radio. Ali ono što mi se čini važno naglasiti, da se dogodio taj scenarij koji se očito nije sviđao članovima grupe Borg, vi, manjinski dioničari, dalje bi svi imali svoje dionice, ovako ste ostali bez njih. Naravno, naravno. Ali gdje je bio cilj? Gledajte, vidjeli ste malo prije temu i sa gospodinom Vujčićom i sa drugim
Imate situaciju, dakle, AlixPartner se izvlači da je on dobio to na nekom, da nije bilo nikakvih nepogodnosti. Ali imate jedan obrnuti klin. Dakle, vlada imenuje izvanrednog povjerenika, najveća plaća u vladi je nekih 25-30 tisuća kuna, izvanredni povjerenik ima 72 tisuće kuna neto. Tada izvanredni povjerenik imenuje Texo Management i tvrtku od gospodina Bricelja za 1 000 000 kuna mjesečno. I oni imaju 12-13 kuna godišnje, znači negdje 1,5 milijuna eura godišnje prihode. I te iste dvije tvrtke imenuju ili predlažu AlixPartner koji će dobijati 30-40 milijuna eura. Iz toga je zapravo razvidno sve. Tu ne treba uopće dalje ići. Dakle, imate da, dakle, da oni koji su najnesnažniji imenuju one koji su najsnažniji. U vlasništvu je potpuno jedan obrnuti proces. Znači, vlasnik kapitala imenuje prema dolje i odlučuje. To je, znači, karikiram da ovdje na N1 televiziji čistačica donosi odluku koliko ćete vi imati plaću i koliko ćete i koga ćete vi imenovati i kako ćete vi raditi. Jel? To je jedan od problema koji se u takvom jednom okruženju zapravo dogodio i on nije mogao završiti drugačije. Druga stvar je da zapravo udruga možda sad izgleda nije aktivna. Udruga je vrlo aktivna, udruga još ima tužbu prema Vrhovnom sudu i revizija se vodi na Vrhovnom sudu, ima ustavnu tužbu i ono što je zanimljivo da smo u ustavnoj tužbi vjerojatno jedini sami rekli dakle da je ovo zakon kojeg su složili trojanski investitori. Dakle, poznati su te vrste zakona kada zbog oni koji rade te zakone žele kroz prijevarne radnje dobiti korist vlastitu, a na taj način su i parlament i ostale političare doveli u jednu zabludu da je to nešto što je najbolje. Pa vi vidite ovdje, kad vidite Ramljaka, ja bio u nuklearnom reaktoru, nije se moglo ništa, to, mislim, a onda s druge strane vidite da se želi raznijeti Adris, da se žele raznijeti pravi vjerovnici, da žele raznijeti vlasnici dionica, da bi se osnažili tko? Obvezničari. Obvezni su tada na cijenama 20 do 40%. Samo jedan mali krug ljudi zna po kojim cijenama će kupiti te obveznice. I opet dolazimo zapravo do onog još uvijek nerazriješenog pitanja, to je u kojem trenutku i koliko i po kojoj cijeni je obveznica pokupovao Knighthead, znajući zapravo da obveznice u ovom slučaju iznimno od pravila nisu bezvredni papiri. Pa to apsolutno nije važno, to se zna. To da li će neki regulator strani ili netko drugi to pokušati možda... Forenzički. Da, to uopće nije važno. Važno je da se događaj dogodio. Netko imao pristup tim informacijama, netko je kupovao takve kompanije, takve obveznice na toj razini i na kraju sudjelovao u roll-upu. Pa to ne može biti nikakva slučajnost. Možete li komentirati situaciju upravo vezanu za Alastair Beveridge? Dakle, u onoj prvoj kaznenoj prijavi objavili smo i što je tada Beveridge svjedočio i tada je on priznao da se sa Ramljakom nalazio u vrijeme kada je Ramljak pisao zakon, da mu je Ramljak davao upute kako natječajna dokumentacija treba izgledati. I s druge strane, u ovom odbačaju USKOK poručuje da je kao jedan od njegovih argumenata to što je Beveridge njima zajamčio da je proces odabira podsavjetnika proveden potpuno legalno bez nezakonskih utjecaja. Mislim, kako bi rekao, ja vama kažem da je nešto bilo što god želim, vi kažete aha, on mi je rekao. Pa ja se sjećam jedne zgode koja je bila kad je gospodin Božo Petrov kao predsjednik Sabora nazvao Antu Ramljaka kao imamo problem, možeš li ti biti izvanredni povjerenik. A onda je Ramljak rekao ja ne mogu biti, ne želim biti. Jeli? A već je mjesec i pol dana u procesu da bi sutra Ramljak zvao da bude. Jeli? Znači to su jednostavno igre bez granica koje zapravo treba imati pokriće i takve izjave i svjedočenja će uvijek braniti nekakvu vlastitu poziciju koja se već dogodila. Ali šteta koja je nastala prema manjinskim dioničarima je enormna. Kakva će se dogoditi šteta u budućnosti, još dalje će se dogoditi na Agrokoru? Da li je u jednom momentu mi imamo tamo situaciju dakle da se u svim dokumentima prije samog Lexa spominje da je za Agrokor dovoljno 300 milijuna eura. A onda se ide u rola pod 500 gdje se bondholderi izjednačavaju zapravo oni koji su kupili te bondove koji su udjelili u roll-upu izjednačavaju i zarađuju puta 5. Jel? Kad gledamo tko je sve zaradio je
Ivica Todorić je bio u stečaju. Tada. Agrokor je bio prezadužen. Konzum kao kompanija je bila u predstečaju. Međutim, osnovne kompanije, Ledo, Jamnica, Tisak, koje su kotirale na burzi, koje su ljudi kupovali u dobroj vjeri, one nisu bile u nikakvim problemima. Dakle, zašto da drugi izgube ako je jedan od vlasnika svoj neprihvatljivo se zaduživao po nekakvim kamatnim stopama ili ušao u neke druge probleme. Ivica je imao modele kako će izići. I mogao je prije, naravno, zbog čega nije, to je sad njegov problem i njemu ostavljamo da on sudi o tome. Međutim, da mi budemo kolateralne žrtve, 17.000 ljudi, to je potpuno apsolutno neprihvatljivo. Ja svaki dan komuniciram sa manjinskim dioničarima. Prije neki dan sam i pozdravljam tu gospođu, ima 72 godine, radila u Jamnici, ima 3 dionice. Njen muž ima 73 godine i ima 35 dionica. On ima karcinom i ne može kupiti sebi lijekove. Imao je prije Lexa nekoliko miliona kuna. U dionicama? U dionicama, da. 35 plus 3, 38 po 100 i nešto tisuća kuna, vjerojatno 5-6 miliona kuna. Žena mi plaće da ne može kupiti svome unuku neku igračku. Dakle, to je jedna od posljedica. A drugi uzimaju 250 eura po satu kad dođu na skupštinu ili milijun kuna za neko savjetovanje ili 1000 eura po satu za ili drže nekakva predavanja o ekonomskim investicijama u Hrvatskoj i u položaju stranih investitora da jučer su vodili razvode gospodinu Ramljaku. Nevjerovatno. Još jedan detalj. Iz ovih mailova otkrivamo, na primjer, i povezanost, čini mi se, odvjetnika Šavorića sa najbližim suradnicima, puno bližu nego što bi to oni htjeli da izgleda, sa najbližim suradnicima Andreja Plenkovića. Sam Šavorić je interesantan jer Ramljak kaže u ovom novom svjedočenju da je postala odluka vlade o njegovom imenovanju. To nigdje do sada nismo vidjeli. S druge strane, Šavorić predlaže Karla Resslera, sada nositelja liste za Europski parlament HDZ-a, kao čovjeka koji bi trebao odraditi dio priče. Sve to ukazuje zapravo na, čini mi se, duboku upletenost od samog početka i samog premijera. Pa ne bih ja baš premijera stavljao u taj položaj i ja mislim da on takve namjere nije imao u samom začetku. On se vjerojatno oslonio na neke svoje ljude u koje je imao povjerenje i dao zadatak. Vjerojatno dao zadatak da se ne dogodi nekakva šteta. Jer možemo sjetiti da je šteta prijetila. Međutim, ono što se poslije dogodilo sa ljudima koji su radili kako su radili, govorim da se radi o Trojanskom zakonu. Dakle, vidjet ćete da se to u budućnosti jako puno spominjati. Dakle, da je zaveden i parlament, da su puno ljudi još sudjelovali u samoj imate situaciju, recimo, da je HNS sudjelovao u amandmanu kad nije bio u vladi. I sudjelovao u amandmanu na način, dakle, da se Lex odnosi na društva koja imaju ispod 50%. Znači, tvorcima zakona je promaklo da je Ledo u 48% vlasništvu Agrokora. Pa nije to posao premijera, niti on o tome treba razmišljati. Mislite li da je slučajnost ili je Ledo doista bio meta tog amandmana? Pa Ledo je bio meta zbog toga što Ledo čini 40% ukupne imovine svih društava, ovih koji su kotirali na burzi, možda 35, možda će se krivo izraziti. I ako nemate Leda, vi ste izgubili sve. I imali ste Ledo koji je vlasnik Frikoma u Srbiji. Dakle, s Ledom ste jako, jako mali osnaženi. Recimo, manjinski dioničari su imali negdje oko 45% imovine u dionicama Leda. Od sve imovine koje su imali u sustavu Agrokora. Međutim, ja, tu jako, jako puno stvari se vremenom saznaje, dolazi u javnost i meni je prava šteta što zapravo kad smo mi komunicirali to, da to nije prepoznato. Recimo, mi smo komunicirali odmah nakon par mjeseci nakon donošenja Lexa, da Agrokor nije koncern. Jer nema po članku 495 ZTD-a potpisan poduzetnički ugovor sa kompanijama koje su u njegovom vlasništvu. Nego da je on klasični holding. Jel? To se apsolutno minoriziralo kao činjenicu. Da bi onda gospođa Martina Dalić na ekonomskom savjetovanju u Opatiji izjavila da Agrokor nije koncern i svi su bili začuđeni. Kako to Agrokor nije bio koncern? Osnovna razlika između koncerna i holding društva je što koncern može, vlasnik koncerna može narediti direktoru da napravi štetu društvu. Zbog šire slike, tako recimo je. Tako je, ali mora opet obeštetiti manjinski. I tu je zakon opet bio na našoj strani. Ovdje se dogodilo da je to holding, da je napravljena šteta
A da vas niko nije obešteti. A da nas niko nije obešteti. U međuvremenu imamo drukčiju potpuno situaciju u kojoj se nalaze manjinski dioničari u drugim zemljama. Svjedočimo upravo ovih dana poprilično dramatičnim zbivanjima u Sloveniji. Slučajno ili ne, Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja izrekla je prije 15 dana ogromnu kaznu 53 milijuna eura Agrokoru zbog kupovine tvrtke u vrijednosti desetine te kazne. Mnogi su iščitali da je to zapravo način da na koji će se, ako ne bude drugog načina, blokirati prijenos dionica Mercatora na Fortenovu. Istodobno sada i državna banka SID stopira prijenos dionica na Fortenova grupu. Pa, ja sam spomenuo malo prije da svaki prijenos dionica iz leda na ledo plus, jamnice na jamnicu plus, zapravo jedan obvezno pravni posao koji nije bio potreban, a na kojem savjetnici zarađuju jako puno novca. Pa vi morate u zemljišniku promijeniti sve parcele, morate ponovno zaštite znakove registrirati, promijeniti. Znači, to je samo pravni posao. Zapravo, s tvrtkom se ništa ne događa. Kupio sam zadnji put jamnicu, pa je još lošije, ali sad čepi puštaju. Jel? Znači, ona je mogla raditi kao jamnica. Isto tako, Mercator je mogao raditi u sustavu Agrokora. Agrokor je bio u stečaj, on je bio zadužen i on je bio u rukama vjerovnika. I zbog čega se trebala stvoriti Fortenova i zbog čega su se trebale prebacivati dionice sa taj posao s dionicama i prebacivanje dionica zapravo su poslovi u kojima postoji niz drugih zakona koji štite i manjinske dioničare, koji štite i kompaniju koja zaštićuje i tržišno natjecanje i tako dalje. Znači, da je Agrokor ostao, a ne slijednik Fortenova, ali je to trebalo možda malo zbog Nizozemske da se gore malo naprave nekoliko holdinga, da je ostao, onda tih problema ne bi bilo. Međutim, ono što je tužno je da gospodin Peruško izjavljuje da će skoro pa s ponosom isplatiti manjinske dioničare Mercatora. To je jako tužno. U Hrvatskoj su oni potpuno zaboravljeni, dapače, čini mi se da ih je gospođa Dalić predstavila kao neke koji su sami sebi krivi. Pa oni nisu zaboravljeni, on će sigurno pobijediti. A ja na mjestima nekih ne bi baš spavao dobro. Mislim da svi manjinski dobro spavaju. Bilo je malo stresa, bilo je malo muke. Vjerojatno će snaći. Pozdravljam i tu gospođu koja je isto tako vjerojatno kupila igračku svome unuku, ali za one koji su sad u prepiskama, nisam baš siguran da jako dobro spavaju, da lijepo spavaju i da bi im bio u koži. Dakle, mogu biti puno ponosniji ako sam izgubio nego zaradio, kreirajući jedan zakon da bi bio kreator tog istog zakona. Vidite, gospodin Korunić se makao iz toga. Koliko sad bio u prepiskama. Mm-hmm. Znači, bio angažiran. Ali on je odmah nakon se makao, maknuo iz te čitave priče. Njemu nije, on je vrlo brzo shvatio gdje će ići to. Vrlo brzo. Dok s druge strane, Texo Management, Bricelj i ostali su zaradili, mislim da je 10 milijuna kuna bila godišnja dobit te dvije firme koje imaju jednog ili jedno i pol zaposlenika. Vjerujem da će još pitanja, još odgovora doći na red u ovom slučaju koji pratimo već sada, možemo reći, godinama. Gospodine Jeličić Purko, hvala vam na današnjem gostovanju. Naravno, čim bude nekih novih informacija, ponovno ćemo se vidjeti.